Dobar dan, dragi divni ljudi, veliki pozdrav za sve vas koji ste na kanalu i koji me pratite, a pozdrav i za sve vas koji ste slučajno kliknuli na ovaj video i nadam se da ćete ostati sa nama i da će vam se dopasti ovo o čemu ću danas govoriti kao i prethodni sadržaj. Svi znamo da kad negdje trebamo ići, da nam je jako važno kuda idemo, da nam neko objasni koje su to neke ključne tačke na koje trebamo obratiti pažnju pomoću kojih ćemo se lakše kretati. Ili da recimo imamo dobru navigaciju, dobru kartu ili kompas, zavisi gdje putujemo i šta, kojim načinom idemo. I što je bolja navigacija ili preciznija karta, to ćemo se lakše kretati bez nekih velikih stresova, sa manje uzbuđenja, nekih neprijatnih i jednostavno ćemo imati jedan ljepši, opušteniji put u kome ćemo moći uživati. Daleko više ćemo onda moći uživati u tome putu, moći ako putujemo automobilom, recimo gledati kroz prozor, krajolik, bez straha da ćemo negdje zalutati. E sad isto ovo nama u životu će omogućiti naša uvjerenja. Ukoliko su ona dobra, ukoliko nam služe, ili nam neće omogućiti ukoliko su limitirajuća. I pogađate, danas ćemo pričati o uvjerenjima. Mogli bi reći da sva naša slabost, kao i sva naša snaga, upravo dolazi od uvjerenja. I da su upravo ona kompas i navigacija kojom se mi uspješno ili neuspješno krećemo kroz život. I znamo da naše misli imaju ogromnu moć, a upravo naše misli su posljedica tih uvjerenja. I zato su ona jako važna i zato je jako važno prepoznati ona koja nam ne služe, koja su limitirajuća. Mogli bi reći da su uvjerenja zapravo naša istina. To su te neke misli naše koje su oblikovane našim iskustvima, našim znanjima, informacijama za koje vjerujemo da su tačne, doživljajem svih događaja od najranijeg djetinjstva i gdje smo samo zapravo tim nekim našim doživljajem potvrdili da je nešto tako i vidimo da se to nekako ponavlja, da mi i dalje svaki put kada nešto doživimo to interpretiramo na jako sličan ili isti način. To su sva naša shvatanja. Znači tih nekih događaja koji su se desili i koji se dan danas nama dešavaju i u svijetu koja se dešavaju, koja nas učvršćuju u toj nekoj našoj istini da je to tako i da sam u pravu, da ispravno razmišljam, da je ta moja logika zaista smislena i to je sve nešto u što ja i sada vjerujem. Uvjerenja su zasnovana znači i na nekim informacijama, odnosno na riječima koje su drugi ljudi nama upućivali još od najranijeg djetinjstva i koja su dovoljno puta ponovljena da bi mi povjerovali da je to naša istina. Pa tako kad vam neko govori glup si, ti vjeruješ da si glup. Ako je to toliko dovoljno puta ponovljeno, ti ćeš uvijek, i ako danas vidiš da nisi glup i imaš milion dokaza da to nije tako, imati onog crva sumnje u tome da li je to tako. Znači, to su sve one istine po kojima danas živimo, koje su prihvaćene u najranijem djetinjstvu. Ili bi mogli reći, to su programi. To su programi po kojima živimo. To su programi koje je u nas utisnula porodica, vaspitanjem, društvo. To su ti neki moralni kodeksi po kojima živimo, šabloni po kojima se ponašamo, kojih često nismo svjesni, to su zapravo pravila po kojima živimo. I po tim pravilima ću ja onda očekivati da se život odvija na određeni način, da se ljudi ponašaju oko mene na određeni način. Znači, to će biti neki skup mojih pravila kako trebaju biti povezane neke stvari. To je ta neka moja logika. I to je upravo ta navigacija, odnosno taj neki naš kompas koji nas vodi kroz život. Ali kada taj kompas nije dobar,
kada ta naša magnetna igla ne pokazuje ispravno, kada ta navigacija jednostavno nije dugo updateovana, tada ćemo mi imati jako puno iluzija. To će biti neke naše zablude po kojima ćemo živjeti, koje će nam itekako stvarati problem. I teško ćemo mi onda moći dalje onako kako bi htjeli, ako ne promijenimo način razmišljanja, ako ne promijenimo način na koji mi jednostavno se ponašamo, djelujemo, radimo neke stvari, odnosno ako mi ne uradimo podešavanja. Svi koji imamo telefona, imamo ga svi, vidimo da nam s vremena na vrijeme dođe da moramo informacija podesiti telefon, napraviti neki update. Ali da li smo pravili ikada do sada svjestan update svojih nekih uvjerenja? Nismo. I upravo je to ono na što bih vas danas navela. Da malo promislite o tome. Jer upravo da bi došli do tih zabluda, od kojih su nekad napravljene planine cijele, moramo to uraditi. Moramo se njima baviti. A iza tih planina, tih zabluda, krije se zapravo neki potpuno drugi svijet, baš onaj koji želite da vidite i baš ono što želite da živite. I ako taj svijet mi i pokušamo tražiti, bez preispitivanja, nikad nećemo do njega stići. I nikad on neće biti onakav kakav očekujemo da bude. Tako da rješenje problema nije da sa istim uvjerenjima tražim rješenje, nego da zapravo shvatim da do rješenja ne mogu doći zato što pogrešno razmišljam. Uvijek na isti način. Znate, kad napravite grešku, recimo sklapamo nešto i napravimo grešku, i nikako ne ide nam neki dio, ali mi nikako da shvatimo gdje smo pogrešili. Idemo ponovo po onome i gledamo, i onda dođe neko sa strane i u sekundi kaže: pa ovdje si pogrešio. I nama nije jasno da mi nismo mogli toliko puta, već smo prolazili kroz taj proces kako se recimo nešto sklapa, da vidimo da smo tu pogrešili. E to su te naše neke slabe tačke gdje mi nismo ponekad jednostavno, zato što istom logikom radimo stvari, spremni vidjeti i u mogućnosti vidjeti gdje je naša greška. Tako je isto i sa uvjerenjima, odnosno sa problemima koji nastaju zbog tih uvjerenja. Jer gledajte, zbog toga dolazi do pravljenja grešaka. Znači, zbog toga ja zapravo naviknem griješiti. A onda ja to nazivam sudbinom svojom. A zapravo to nije sudbina. To je samo moje nesvjesno djelovanje, koje je naravno pogrešno i normalno je da će mi stvarati probleme. Da moj način razmišljanja očigledno nije toliko logičan koliko ja mislim da jeste. I upravo ta uvjerenja kreiraju i sve naše odnose, pa onda i sve probleme u našim odnosima, odnosno kreiraju cijeli naš život. I kaže, mi njih najčešće nismo svjesni, ali smo svjesni da nam se život ne odvija onako kako bi htjeli. Da mi ne živimo onako kako želimo živjeti. Da se ne osjećamo ugodno u svojoj koži, ugodno u svom životu. I da stalno nekako imamo i neku potrebu onda nešto braniti, nešto nekome dokazivati, nešto objašnjavati. I to je prvi znak da upravo iza toga što tako jako branimo postoji nešto što nije usklađeno sa onim svijetom u kome smo sada, sa trenutkom u kome smo sada. Jer kada smo mi dobro, kada smo mi u miru, to je u svim onim situacijama kada upravo živimo usklađeno sa sobom i sa okruženjem. Tada mi razmišljamo ispravno, tada smo mi razumni, tada mi razumijemo svijet oko sebe, tada razumijemo sebe. I tada mi nemamo problem sa pogrešnim uvjerenjima, jer vidimo da smo upravo u miru zato što nama naša uvjerenja služe. Ali ako to tako nije, onda je znak da imamo puno nekih naših misli, logika, nekih naših uvjerenja koja su limitirajuća, koja su ograničavajuća i koja nam ne služe.
E sad se postavlja pitanje, a kako ih razvrstati? Obično ljudi kažu, a kako da ja znam? Naša uvjerenja su naše mantre. Probajte samo onako osvijestiti šta ja uvijek mislim. Život je borba, svi muškarci su isti, novac se lako ne zarađuje, svi ljudi su sebični, na primjer, eto sada. To su ta neka naša samo ostvarujuća proročanstva, jer ćemo mi uvijek na kraju bilo šta da se desi, rekla sam, sve protumačiti na isti način i upravo tumačenjem ljudi i događaja potvrditi da to naše uvjerenje je ispravno i da mi služi. I mi ćemo se najčešće fokusirati ne na to kako ja mislim, nego na događaje i na druge ljude. Rijetko ja preispitujem zašto ja mislim da je to tako. I rijetko ja sebi postavljam važna pitanja. Razmišljam li ja o tome ispravno? Zašto ja ovako razmišljam o tome? Kojom logikom sam ja došla do toga da je to tako? To nikad nećemo sebe pitati. I kada nismo dobro, mi ćemo, znači, preispitivati ponašanje drugog čovjeka, zaokupit će nas neki događaj, znači neka druga osoba, a nećemo preispitivati sebe. I jednostavno tu i stoji glavni razlog zašto ta uvjerenja toliko dugo i istrajavaju. A onda ćemo se mi uvijek kretati u istom društvu. Ljudi koji slično razmišljaju i razumijevaju stvari i život kao mi. Jer mi imamo veliku potrebu da upravo učvrstimo sebe u toj našoj istini. Da nam je opet s druge strane neko drugi potvrdi. Jeste primijetili da se mi rijetko družimo s ljudima koji razmišljaju drugačije? Ne. Mi se uvijek družimo sa onima koji razmišljaju slično ili jednako kao mi. A opet s druge strane, jeste li primijetili recimo koliko se zavisno upravo od tih uvjerenja razlikuje i razgovor u nekom društvu? Kad se recimo krećete u društvu ljudi koji su zadovoljni sobom, uspješni, kad kažem uspješni onda ne mislim na ovaj uspjeh koji se nama propagira, nego uspješni da su sretni, jednostavno ono što za koga čini uspjeh, to mislim uspjeh. Znači, koji su zadovoljni, koji su uspješni, koliko se njihov razgovor, recimo, razlikuje od razgovora koji vodite sa ljudima koji su nezadovoljni i koji su negdje u poziciji žrtve. E to upravo govori koliko ta uvjerenja kreiraju potpuno drugačiju energiju. I što je istina na klimavijim nogama? To je onda ljudima potrebno, ta njihova istina i njihova logika, to im je potrebno više istih ljudi, odnosno ljudi koji na isti način razmišljaju i potrebno im je više dokaza da je to tako i više će braniti tu svoju istinu. I onda će više energije i trošiti na ubjeđivanje drugih ljudi da je to tako, a zapravo imat će veliki problem u odnosima. Ovo je već jasan znak, ako sve ovo radite, da iza toga stoje uvjerenja koja vam jednostavno više ne služe. I zbog toga će biti teško doći do prave istine ako se ponašamo ovako i ako istrajavamo u tome. Ako ne prihvatamo negdje bar iole drugačiji način viđenja, tada imamo veliki problem. I to je znak da tu trebamo kopati, odnosno da tu trebamo tražiti. Znate, kad smo se igrali ono toplo-hladno, pa kad djeca viču toplo, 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 e to je toplo. I što smo, znači, nezadovoljniji, imat ćemo više problema, imat ćemo više pogrešnih uvjerenja, opirat ćemo se više drugačijem načinu viđenja stvari, drugačijem načinu razmišljanja, više ćemo onda samim tim ulaziti u konflikte s drugim ljudima, jer ćemo htjeti, pošto poto sačuvati svoju istinu, obraniti svoje uvjerenje i najčešće ćemo onda biti i u ulozi žrtve. A to je jasan znak da ta uvjerenja treba preispitati i mijenjati, a ne druge ljude. Drugi će mi ljudi samo poslužiti kad me neko jako nervira, kad me smeta nečije ponašanje, odnosno nečiji način razmišljanja. To je znak, ako me to jako iritira, da tu ja imam neki problem sa svojim mišljenjem.
I tako nekako možemo svjesno definisati šta mi to trebamo mijenjati, pa šta onda trebamo otpustiti. Jer ako sam se zbog istog, recimo, načina razmišljanja i neke rasprave koja je poslije toga uslijedila, zakačila ne sa jednim, nego sa 5 ljudi, onda je to jasan znak da to ja nešto što branim u tolikoj mjeri da očigledno to nije normalno, ajde tako da kažem. Jer ako ja svjesno ne definišem svoj problem, ja ne mogu ga onda ni mijenjati. Jer ja neću biti svjesna šta je uzrok i zbog čega želim da mi je bolje i šta u stvari meni stvara problem. I to bi negdje mogao biti onako put gdje bi ja mogla, ako to tako dobro definišem, da dođem do toga. Uvjerenje, rekla sam, dijelimo na ona koja nam služe. Mogli bi reći je to pozitivna, ali mada ja vjerujem da nema ni pozitivnih ni negativnih. U tom momentu su mi služila nekada davno, kada sam očigledno s tim mogla da funkcionišem, ali stvari oko nas se mijenjaju i mi se sami mijenjamo. Ljudi oko nas se mijenjaju i jednostavno sve ono što nam donosi promjenu, život, promjene koje donosi, mi se moramo podešavati tim promjenama. Tako da imamo onda uvjerenja, samo ja bih rekla, koja nam služe. I ona druga koja nas ograničavaju, koja nas limitiraju, zbog kojih imamo probleme, koja su odgovorna za zapravo našu nesrećnost i za to što nam se život ne odvija kako treba, zbog kojih mi ne živimo svoje talente, zbog kojih imamo loše odnose, zbog kojih ne dajemo svoj maksimum. To je kao da imate blokadu na motoru. Ja sam kupila Vespu i sad kupila sam je, ona ima blokadu na motoru na 45 km i dalje više ne možete. Meni je to bilo ok, pa dobro, ja sam rekla, pa neću ja divljati s Vespom. Međutim, nekad mi treba malo više gasa kad uđem u neko preticanje. Ne treba imati blokadu na nečemu. Zato što ta blokada jednostavno vam stvara problem ponekad. Živjeti sa pogrešnim uvjerenjima je upravo blokada koja stvara problem u našem životu. Zato što nas limitira, zato što nas ograničava, zato što znači zapravo da na neki način mi ne živimo istinu. Da, mada ljepše zvuči da mi to tako zovemo kao neka ograničavajuća uvjerenja, ja ću to početi zvati našim lažima upravo da bi vas to nekako osvijestilo. Jer u svim nekim segmentima svog života gdje mi lažemo sebe, gdje imamo potrebu da istrajavamo na toj svojoj logici, odnosno nekoj laži u koju smo sebe uvjerili, mi ćemo tu imati problem. A da bismo shvatili gdje griješimo, moramo upravo nazvati stvari uvijek pravim imenima. Moramo definisati problem i to definisati ga tako kako treba. I to znači priznati sebi da mora da ja o nečemu pogrešno razmišljam. Da ja nešto sebe lažem u vezi nečega, da ja ne živim u skladu sa svijetom oko sebe, da sam ja u nekoj svojoj iluziji, čim ja tu već toliko problema imam. Pa onda to može se odnositi na to kako se drugi trebaju ponašati, kako neke stvari trebaju da imaju neke korelacije. I možda ta neka moja iluzija je bila nekada ljekovita za mene, možda me je odnekad od nečega sačuvala, ali očigledno čim mi sada stvara problem, ja se bojim prave istine, ja ne znam pravu istinu i to znači da ja moram doći do prave istine, a ovo sada to realno nije, čim sam u problemu. I sad se postavlja pitanje kako mijenjati uvjerenja, kako prepoznati kada živim u iluziji. I moram vam reći da je to proces. Ne možemo mi preko dana odjednom riješiti sva svoja uvjerenja, ali ako smo mi budni i spremni da mijenjamo sebe, ako smo motivisani zapravo da se oslobodimo tih pogrešnih, limitirajućih iluzija, onda ćemo preispitivati sebe, a ne fokusirati se toliko na događaj, nego na to kako ga tumačim. Ne fokusirati se toliko na tebe, nego na sebe i postavljati sebi važna pitanja. Zašto ja to tako mislim? Preispitivati kako se ja osjećam kada razmišljam na neku određenu temu. Da li se kod mene javlja strah? Da li se kod mene javlja bijes?
Da li se kod mene javlja neka tuga? Emocije su dobri pokazatelji upravo gdje postoje pogrešna uvjerenja. Jer tu će biti uz to moje razmišljanje jako puno pogrešnih nekih doživljenih, intenzivnih emocija. I pitati sebe zašto ja tako mislim? Šta ako to nije istina? I šta bi se desilo kada bi se ja suočila sa istinom koja se meni možda neće dopasti, ma zapravo koja mi se sigurno ne dopada. Zato toliko i ja sam uporna da vjerujem da je to tako. I kada prepoznamo svoje pogrešno uvjerenje, vidjet ćemo da će zapravo ostati praznina. Jer ja o nečemu uvijek moram imati neki stav. Ja se moram uvijek prema nečemu postaviti. Ali onda tu prazninu se trebamo zapitati kojim uvjerenjem novim trebam sada ispuniti. Odnosno, koje novo uvjerenje ja sad trebam instalirati na ovom mjestu, a da bi mi služilo? Odnosno, pitati sebe kako ja o ovome trebam razmišljati, a da budem u miru onda sa ovim svim što mi se dešava i da zapravo to moje uvjerenje meni ispravno objasni događaj, čovjeka, situaciju, a da nema naboja emotivnog na tome svemu. Jer čim postoji jak emotivni naboj, znači da postoji i neko nefunkcionalno uvjerenje, limitirajuće i pogrešno. Mi se uvijek od svake promjene branimo tim starim uvjerenjima. Branimo se od istine zapravo, koja bi mogla izazvati kod nas patnju i zato se ja uvijek od te patnje i od tog bola branim lažima. A danas nam upravo, da ne bi mnogo patili, jer kada bi saznali istinu, neki ljudi sigurno bi, danas nam plasiraju zato jako mnogo, mnogo laži. I rezultat svih tih laži, a rekli smo da naša uvjerenja upravo oblikuju i informacije, sve te neke pogrešne, loše, kako bih rekla, netačne u krajnjoj liniji informacije, čine da mi ne živimo danas u istini, da nismo dovoljno budni, da smo u nekom svojevrsnom transu, u društvu nekih dogovorenih istina koje su u stvari laži u koje mi trebamo povjerovati. I onda je svrha svih tih filmova, svih tih reklama, svih tih programa na TV-u koje gledamo, da nas upravo uvedu u taj trans pogrešnih uvjerenja i da nam nametnu zapravo te laži koje su upravo ta limitirajuća i pogrešna uvjerenja u koje mi trebamo vjerovati. Istine gotovo i da nema. I kad pogledamo sve istine negdje koje se nama plasiraju kao istine, plasiraju se, jeste primijetili, kao senzacije. I onda nam se nameće zapravo da je to stav koji ja trebam imati o nečemu. Pa se onda tako te poluistine ljudima utiskuju u svijest kao uvjerenja po kojima treba da živimo. I tu posebno trebamo biti budni. Jer rekli smo, osim iskustva i znanje, odnosno informacija, stvara uvjerenje. Ali mi ne provjeravamo informacije. Mi danas prihvatamo bez nekog kritičkog mišljenja sve što se kaže. Pogotovo ako je to došlo od struke, a vrlo znamo kako je struka blisko povezana sa nekim, ajde neću sad više dalje da pričam o tome, ovo ipak nije taj kanal. I onda vidimo da program koji gledamo upravo tome služi. A uvjerenje se najbolje i utiskuju u našu svijest tako što nas programiraju. Rekli smo, i porodica nas je programirala, društvo nas programira kroz program. A kako? Pa najčešće kroz prijatnost ili kroz stvari koje su šokantne. Jer tada smo mi nekako najprijemčljiviji za programiranje. I onda vidimo da je naš program uglavnom takav. Imamo šokantne vijesti i imamo zabavni program. Vidimo da nema
gotovo da ga nema ili ga uopšte nema, edukativnog programa, da ga ima jako malo i svih nekih drugih programa, zato što oni nisu toliko im značajni, jer nema smisla od njih, onima kojima je bitno da nas programiraju. I tako da je istina onda nešto što čini da se osjećamo strašno, da se plašimo suočiti s njom, da se bojimo istine, ali od istine zapravo ne možemo pobjeći, jer ipak istina nema alternativu. I koliko god da je bolna, bolna istina, kakva god da je ona, bolja je od najljepše laži. I onda kako sebi pomoći? Pa upravo istinom. Znači, za početak biti svjesan i probuditi se. Ne samo za ovo za šta nas programiraju, nego i za ono zašto su me moji programirali i za sve ono zašto ja i dalje istrajavam u tome. Znači, šta ja mislim u određenoj stvari, zašto tako mislim, živim li ja u nekoj iluziji, u nekom svojevrsnom transu, u nekom suženom svješću, sa glavom u pjesku, pa mi je tako lakše, jer ako nije tako, onda je drugačije, a ako je drugačije, šta to drugačije povlači za sobom? Jesam li ja tako naučila da živim, jer su me moji naučili tako da živim, zato što tu znam kako je, poznato je, to je ta neka zona komfora u kojoj je ugodno. I zašto ja mislim da sam to što jesam? Da sam ja zapravo neko ko ima određene navike, pa onda preispitati u krajnjoj liniji te navike, jer um voli navike, znači um istrajava u navikama. Jeste primijetili koliko je teško promijeniti naviku? Tako jednako um istrajava i u navici da mislim na određeni način, jer je to neka poznatost, to znam onda kako ću ja protumačiti. I onda imamo jako puno uvjerenja, recimo, ali ja bi to na dva osnovna neka uvjerenja razvrstala. Uvjerenje da jedino tako mogu i uvjerenje da je to jedina istina. Zato neki ljudi žive loše godinama, dozvoljavaju razne stvari drugima, trpe maltretiranja, dugo trpe nezadovoljstvo, depresivnost, zato što vjeruju da jedino tako mogu i da jedino tako može biti. I da je to jedina istina po kojoj mogu živjeti. I da bi se bilo šta mijenjalo, čovjek se mora suočiti sa sobom i shvatiti da mora da mijenja uvjerenje. Jer uvjerenje čovjeku daje snagu, ako je ispravno, da utiče na promjenu. Jer je promjena neprijatna. Nama su uvijek sve promjene neprijatne. Jer uvijek se mi pitamo šta će biti poslije. Poslije te istine mora da dolazi do promjene. Jer ne mogu više, ako znam istinu, na isti način se ponašati. Jednostavno ne ide. Nikad se više ne mogu vratiti na staro. I moram biti spremna onda i da se nosim s tugom ako dođem do neke istine. Da se nosim sa bijesom, da se nosim sa ljutnjom, da budem razočarana, da budem očajna ako shvatim da to nije onako kako sam ja mislila. I istina neminovno donosi neku promjenu, jer je to ono čega se zapravo ja najviše i bojim i zato istrajavam u svom uvjerenju. I za promjenu zaista treba čovjek biti jako motivisan. I kada ja imam pogrešna uvjerenja, znači ja živim u neznanju. Jer saznanje je istina. I istina budi. Istina mijenja. I kad pogledamo svrha svih terapija, svih metodologija, kao i rada na sebi, je zapravo buđenje i istina. Istina je ta kojoj se ja trebam približiti što je više moguće. I što je čovjek svjesniji, to je više se približio istini o sebi, više razumije svijet kako funkcioniše, razumije zašto se ponaša na određeni način neko drugi. I kada čovjek živi svoju istinu, on živi u miru, nema onda potrebu da se s nekim raspravlja, da brani toliko svoje stavove, da ubjeđuje nekoga ko razmišlja suprotno. Tad je on svoj i autentičan.
I upravo zato je jako važno prepoznati pogrešna uvjerenja. Upravo zato možemo početi tako što ćemo najprije vidjeti, možete čak uzeti jedan papir i napisati, ne smijem, pa šta? Sve ono što vjerujete da ne smijete, to vam je pogrešno uvjerenje. I sve to što ste nabrojali bit će vaša pogrešna uvjerenja. Moram, napišete, pa opet sve što moram, ono što ja vjerujem da moram u životu postići, biti, raditi, to je opet pogrešno uvjerenje. Onda napišite ne mogu, pa opet sve ono u što vjerujete da ne možete, to je isto pogrešno, limitirajuće uvjerenje. I koliko ima svega što počinje s ovim rečenicama, to su sve vaša pogrešna uvjerenja. Eto, to su te vaše zablude. Možda je ovo najjednostavniji način da dođete do svojih pogrešnih uvjerenja. Jer čovjek i može i smije sve što hoće, i ništa nema što on treba i što on mora. Sve je to samo nešto što nam neko drugi ili sami sebi namećemo. Upravo zbog tih nekih uvjerenja. I ako niste dobro sa sobom, onda ima mnogo toga što treba spoznati o sebi. I to radimo cijeli život. Kažem, to je proces. To je taj naš put i to bi mogli reći da je zapravo konstantno updateovanje naše navigacije, usklađivanje tih uvjerenja sa svojim promjenama i sa promjenama oko sebe. I tada ćemo se jedino moći dovoljno približiti sebi da živimo autentičnost i da živimo po svojoj mjeri. I ako se pitate u čemu se sastoji put i kako, za početak, kada razmišljate o nekom uvjerenju, kada ste ih najprije definisali, znači, isključite najprije tu svoju logiku kao to je vama logično. Rekli smo, neko će sa strane odmah prepoznati našu grešku, a nama je logično da to kad sastavljamo nešto tako ide, recimo. Mojom logikom vođena, ja uvijek za sve što činim mogu da nađem razlog zašto ja tako razmišljam. Ali moja logika i ona realna istina nemaju ponekad nikakve veze. I to i jeste ono što stvara problem. Moja logika je konstrukt moga uma, mojih uvjerenja, mojih iskustava. A kako onda da ja to mijenjam ako ja to sebi uvijek predstavim da je to logično? Znači, moja logika je zapravo nastala kao moje prilagođavanje određenim situacijama, kao moj neki dogovor sa svijetom, sa sobom samom. A tu i jeste problem. Jer ja tada zapravo ne slušam pravu intuiciju, ne vrednujem njene poruke, a ona zapravo šalje jednu potpuno drugu poruku. Mi smo naučili da je istina ono što ja mogu logično dokazati. Jel' tako? Ali ko je postavio kriterijume moje logike? Ko je jednostavno u mene utisnuo te neke parametre po kojima ja provjeravam istinu? To znači da zapravo s druge strane nema ni mjesta intuiciji, jer logika i razum se uvijek protive intuiciji. A baš pravu istinu i poruke duše mi dobijamo intuitivno. I upravo su nas tako roditelji i autoriteti i društvo naučili da tim nekim našim istinama. Upravo tako što su nam svojom nekom logikom nešto objasnili. I onda je to postala i naša logika. I istina nije, znači, u svijesti, u toj našoj logici. Više se nekako bavite intuicijom, poslušajte te poruke i preispitujte stalno tu svoju logiku. Zašto sam ja taj neki događaj sebi tako objasnila? Drugo, osvijestite emocije, to je jako važno, jer su upravo poruke i signali naše duše emocije. I definišite uvijek svoju emociju, definišite je na glas, jer će ona biti put do istine. Samo nas emocije zapravo ne lažu u nekim situacijama.
I one dolaze iz tijela najčešće. Kad ih ne osjećamo ovako i ne želimo da ih čujemo, onda one kroz tijelo u stvari nam dolaze u vidu nekog grča u stomaku, ubrzanog rada srca. Tijelo ne može da laže. Zato imamo i onaj O-ring test i ovaj taj kineziološki test, jer upravo tijelo ne može lagati. I u tijelu su pohranjene sve te neke istine. I mnogo toga što mi činimo zapravo nesvjesno možemo na ovaj način provjeriti. I zapravo je važno shvatiti razlog zbog kojeg ja nešto činim. Znači, shvatiti zbog čega ja nečemu težim. Zašto ja nešto mislim, zašto ja nešto tako govorim. Koje su to moje misli koje su nastale iz tih uvjerenja. Tako da je dobro, znači, vidjeti šta to tijelo meni govori, da li me boli, znači, želudac, da li me boli glava. Jer ako ne obraćamo pažnju, kažem, na te poruke intuicije, na emocije, onda ćemo dobijati poruke preko tijela. I to je nešto što će nas spriječiti da živimo tu neku našu laž, tu neku našu iluziju. Prepoznajte svoje nezadovoljstva. Ljudi mnogo pate jer pažnju, rekla sam, usmjeravaju na događaje, na druge ljude, ali razmišljajte o sebi. To je suština. Naprimjer, mene niko ne može uvjeriti u nešto i meni bi po tome trebalo da mi je, recimo, dobro, a nije mi dobro. I kako da onda uvjerim sebe u to? I onda mi jeste primetili da na silu uvjeravamo sebe u nešto. Nešto mi smeta u tome svemu, osjećam da to nije tako, ali ja sebe uvjerim jer su rekli. Preispitujte to što vam kažu. Koje sam značenje nečemu dala? Šta mi se to ponavlja u mom životu? Sukob oko čega? Ili je moj život s druge strane idealan, ja nemam nikakvih realnih problema. Znači, sve to moramo osvijestiti jer moja istina je ono kako se ja osjećam. To je moja istina. Ali mi se najčešće upravo plašimo te istine. Plašimo se tih nekih unutrašnjih impulsa, jer to uvijek nije ugodno. I onda znamo da uđemo u neko pojašnjenje i znamo da to sebi interpretiramo na neki način koji uopšte nije adekvatan i koji uopšte nas neće dovesti do prave istine. I zato ima jako puno laži koje su napisane, jako puno laži ima u koje mi vjerujemo, ali gledajte, nemamo 100 života pa da jedan život posvetimo laganju, laganju sebe i da živimo u toj nekoj iluziji. I svjedoci smo da je naš život mnogo duži od nekih istina koje su zapravo bile laži koje su nam plasirane. Koliko sad ima onih nekih, recimo, lijekova za koje se sada zna da oštećuju jetru, pankreas, a reklamirani su kao nešto najbolje. Još najbolje je kad počnu te neke istine statistički izračunavati. A ko određuje te statističke podatke? Ko ih obrađuje? To je jedan potpuni apsurd. Tako da, tek da ne govorim o istoriji, koliko tu ima laži i koliko će tu tek se otkriti laži. Tako da, ako vas uznemiri nešto, preispitajte svoju istinu. Da li iza toga stoje neka moja pogrešna uvjerenja? Kad vam kažu šta, kad vam čine šta, oko čega se to najčešće žučno raspravljate i branite svoj stav? Šta vas to bocka? To će biti to. Tu tražite, tu je toplo. I prihvatite sebe i prihvatite to što osjećate, jer ćete tada lakše doći do istine. Sve, znači, čovjek treba svoje da poštuje, da voli sebe, na kraju krajeva, drugo ništa nam i ne preostaje. Osim da sebe volimo, a kad naučimo voliti sebe, volit ćemo i druge, ali čovjek koji sebe zavarava, on sebe ne voli. Ljubav je zapravo prema sebi prvi garant da ćemo činiti pravu stvar i da ćemo shvatiti da nekad razmišljamo pogrešno, da smo nekakvu glupost prihvatili kao svoju istinu i upravo ako ja povjerujem da je ono što osjećam moja istina, ako dovoljno volim sebe, onda ću početi živjeti i nikad nije kasno zapravo da se čovjek mijenja. Eto toliko.
Hvala svima koji me pratite, dragi i divni ljudi. Eto, želim vam ugodnu nedjelju narednu, pošto je danas evo nedjelja, ja sad snimam video. Nadam se da će vam se ovaj dopasti video. Ako vam se sviđa, lajkujte, šerujte. Eto, zapratite me na društvenim mrežama, na Instagramu, na Facebooku. I nadam se da živite svoju istinu. Eto, toliko. Veliki pozdrav i svako dobro.